Javlja se kolega Čurić, imate riječ. Pozdrav svima. Čuje. Ko nije čuo Teranke, sad ne može reći da nije čuo. Oprosti, molim te, vrati me, u jednom trenu sve bih htjela. Kroz igru riječi, a riječi su djela. Oprosti, molim te, vrati me, svijetu mom, svijetu mom, svijetu, vrati me, svijetu Dakle, prva nagrada Festival Sjeverno-Jadranskih klapa u Senju. Prva nagrada 7. Festival Istarskih klapa u Buzetu. Prva nagrada 8. Festival Istarskih klapa u Buzetu. Prva nagrada Festival Sjeverno-Jadranskih klapa u Senju po drugi put. Prva nagrada 9. Festival Istarskih klapa u Buzetu. Prva nagrada 10. Festival Istarskih klapa u Buzetu. Prva nagrada 11. Festival Istarskih klapa u Buzetu. Zlatna medalja Međunarodno natjecanje u Malti. 2 zlatne medalje u 2 kategorije Međunarodno natjecanje u Grčkoj. Zlatna medalja 2013. i 2014. Međunarodno natjecanje zborova u Austriji. Prva nagrada Festival klapa u Omišlju 2017. Djeluje od 2002. godine. Nikad predložene za gradsku nagradu ili priznanje od strane grada Pule. Nikad. Ja ne znam što ste čekali. Nešto najbolje što ovaj grad ikad imao. To su Teranke. Ako oni ne zaslužuju, onda ne znam ko zaslužuje grb grada Pule. Hvala lijepo. Zahvaljujem